Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u Vukovarsku kroniku. I ova emisija, naravno, obilježena je čime drugim, no koronavirusom. No, ipak, ostanite s nama i poslušajte aktualnosti iz grada na Dunavu. Na prijedlog gradske uprave grada Vukovara, gradsko vijeće ovoga grada bilo je među prvima koje je donijelo paket mjera pomoći svome gospodarstvu, poduzetništvu, ali i socijalno najranjivim skupinama građana. Na konferenciji za novinare na kojoj su predstavljene ove mjere bilo je riječi i o turističkoj 2019. godini, te onim planovima koji su kovani za 2020. a na nama je naravno nadati se da će biti i realizirani, barem djelomično. U počecima širenja epidemije koronavirusa, Vukovarska gradska uprava među prvima je u Hrvatskoj reagirala konkretnim i urgentnim mjerama olakšica i pogodnosti prema poslovnim subjektima koji su zbog pandemije potpuno prekinuli ili drastično smanjili svoje gospodarske aktivnosti. Da smo tada bili prvi grad u državi koji je oslobodio sve poslovne subjekte koji su bili pogođeni mjerama Nacionalnog stožera civilne zaštite, znači kojima je zabranjen rad, koji su morali zatvoriti svoje djelovanje, svoje prostore, da smo ih u potpunosti oslobodili komunalne naknade, znači nikakve odgode na 2-3 mjeseca, nego smo ih apsolutno oslobodili i to cijelo vrijeme koliko će trajati, koliko će na snazi biti te mjere. Uz to smo donijeli mjere oslobađanja, naravno, naknade za najam svih površina, odnosno lokala kojemu je grad vlasnik. Samo mjerom ukidanja komunalne naknade, grad Vukovar se odrekao prihoda od 300 do 350 tisuća kuna mjesečno kao pomoć svojim građanima. Osim toga smo oslobodili plaćanja obveze naknade zakupa javne površine sve poslovne subjekte kojima je spomenutom odlukom zabranjen rad i koji su zatvoreni. I također u domeni sektora turizma o kojem smo sad pričali, oslobodili smo obveze plaćanja paušalnog poreza sve djelatnosti iznajmljivanja i smještaja u turizmu i to za cijelu 2020. godinu. Upravni odjel za financije i nabavu grada Vukovara do daljnjeg neće poduzimati mjere prisilne naplate. Jednako tako smo donijeli odluku da će odjel za financije i nabavu stati sa svim mjerama prisilne naplate prema našim sugrađanima i poslovnim subjektima. Jednako tako donijeli smo mjeru da će za sve roditelje, što je bilo protivno važećem pravilniku, da će svi roditelji čija su djeca u vrtiću biti oslobođeni plaćanja vrtića, odnosno čuvanja mjesta u vrtiću za period kada im djeca ne idu u vrtić. Interventno se sufinancira rad socijalne samoposluge koja obroke od početka epidemije zbog prevencije dijeli korisnicima po kućama. Da je i Gradsko društvo Crvenog križa maksimalno uključeno u rad i kroz civilni stožer, ali i kroz ovaj jedan humanitarni dio, gdje smo preko Gradskog društva Crvenog križa osigurali da svim građanima grada Vukovara i okolnih mjesta koji su starije životne dobi, koji su žive u samačkim domaćinstvima, znači nemaju tu nikoga mlađega, sinove, kćeri, unuke, da im osiguraju temeljne životne potrepštine, znači hranu, lijekove, higijenske potrepštine. Uz konkretne mjere za preživljavanje gospodarstva i očuvanje radnih mjesta, gradonačelnik Vukovara predstavio i statističke podatke o rekordnoj povratnoj uspješnosti vukovarskog turizma u 2019. godini. Da je prošla turistička sezona u gradu Vukovaru bila rekordna sezona po pitanju brojki, o čemu će vam najbolje govoriti podaci o tome, o broju noćenja koji su u odnosu na 2018. bili veći za 27%, o broju dolazaka koji su veći za 16% u odnosu na 2018. godinu. Jedan posebno značajan, fascinantan podatak da nam je broj uplovljavanja riječnih brodova, putničkih riječnih brodova, veći za 52%. Znači 120 više uplovljavanja smo imali riječnih brodova u grad Vukovar u odnosu na 2018. koja je već bila rekordna do tada. I što je posebno značajno, da je gotovo 50 tisuća putnika, odnosno 49 114 putnika došlo putem tih brodova. Naravno da
te dobre rezultate da je pratio i privatni sektor, tako da smo imali 9 više objekata u odnosu na smještajnih objekata u odnosu na 2018. godinu sa ukupno 984 ležaja. Ova godina je također krenila izvrsno, znači u odnosu na sad već ovu povijesnu i rekordnu 2019. godinu, siječanj i veljaču su obilježili povećani dolasci i pojačani dolasci u grad Vukovar i to u ukupnom iznosu od 12%. Da bi, međutim, evo, tijekom prošlog mjeseca ožujka doživjeli nagli pad od 56%, očekujemo da će ta brojka biti još drastičnija u mjesecima koji su pred nama. Sve u svemu, zašto smo sazvali ovu tiskovnu? Imali smo potrebu, naravno, izvijestiti svoje građane i javnost o tome što smo radili, kakve rezultate smo imali u prethodnoj godini. Jednako tako, o tome će više direktorica turističke zajednice pokazati kako su se ti trendovi kretali tijekom godina, ali jednako tako i naglasiti da u ovoj situaciji pandemije, da uvažavajući naravno sve opasnosti i pridržavajući se mjera koje je propisao Nacionalni stožer civilne zaštite, vodeći brigu o svim građanima grada Vukovara koji će najteže biti pogođeni ovom krizom koje ćemo u jednom ljudskom i socijalnom smislu pokriti sredstvima iz proračuna. Također najavljujemo i mislim da smo dužni najaviti da smo preživljavali puno teže trenutke nego što je ovaj, da smo i tada, niti je život stao, pa neće ni danas stati i naravno da ćemo naći i iznaći mogućnosti snage nastaviti ulagati sredstva u svoje ljude i u svoj grad. Za 2020. bilo je najavljeno više od 360 kruzera u Vukovaru, ali su zbog pandemije koronavirusa ove godine uplovila samo dva. Ja ću se evo nadovezati na ove rezultate i brojke koji definitivno pokazuju da je Vukovar našao svoje mjesto, da je zapravo postao jedna od najjačih destinacija kontinentalnog turizma. Međutim, ne samo kontinentalnog turizma, nego evo turizma i na rijekama, što govore evo i podaci uplovljavanja riječnih kruzera u grad Vukovar, koji evo od 2002. godine uplovljavaju i prošle godine smo imali rekordnu brojku, kao što smo čuli. Za ovu godinu isto tako bilo je najavljeno preko 360 uplovljavanja. Uplovila su, nažalost, evo za sada samo dva kruzera. Situacija je takva da jednostavno u cijelome svijetu otkazuju se uplovljavanja, pa tako evo i kod nas, ali što ne znači da nećemo i dalje raditi i na promociji ovog turističkog proizvoda, ali i na promociji svih ostalih turističkih proizvoda i u ovim okolnostima. Zato koristimo naravno sada trenutno mogućnosti koje imamo, a to su prije svega društvene mreže, pa smo evo tako preko naših profila na Facebooku i na Instagramu pokrenuli razne kampanje virtualne stvarnosti, šetnje kroz Vukovar, šetnje po Dunavu, razgledavanja Gradskog muzeja Vukovar, znači sve naše, uglavnom su mnoge od naših turističkih subjekata imaju takav vid mogućnosti i mogućnost razgledavanja, što nas iznimno veseli, što se evo za ovakve situacija zapravo pokazalo kao jako dobro. Iznimno smo evo dobro popraćeni i mi naravno želimo putem tih mogućnosti, a to su prije svega društvene mreže, održati kontakt s našim gostima, s našim pratiteljima, da i dalje ostanemo u njihovom fokusu, pa kad situacija bude opet povoljna za putovanja, da požele zaista posjetiti evo Vukovar i destinaciju. Što se tiče turističkih pokazatelja, mi možemo zaista biti ponosni na iste, s obzirom da evo u zadnjih desetak godina bilježimo veliki porast, kontinuirani porast i što se tiče dolazaka i što se tiče noćenja. Pa evo samo kao podatak, od 2014. godine do danas uduplali smo broj noćenja, imamo 10.000 više dolazaka, što nas evo naravno iznimno veseli. Kao što sam rekla, zbog situacije koja je, nažalost otkazane su manifestacije, otkazana su događanja. Vidjet ćemo dokad će se takva situacija održati, mi ćemo naravno pratiti situaciju kakva je, kada mogućnosti budu ponovno nama to dozvoljavanje, naravno da ćemo krenuti sa aktivnostima, sa manifestacijama, događanjima i naravno onda još u jednom jačem i snažnijem smislu.
tijeku su projekti, veliki infrastrukturni projekti kao što je evo i Arheološki park Vučedol, kao što je Adica i mnogi drugi koji nisu stali sa radom, koji dalje provodimo i koji će evo u budućnosti zasigurno biti i novi, evo i vodotoran, da ne zaboravimo, naravno, biti će novi motiv dolaska ili ponovni razlog za dolazak u Vukovar. Nažalost, imamo i dovoljno iskustva, možda i previše, sa kretanjem iz početka i da život neće stati, da ćemo u gradu Vukovaru prije svega pomoći sve naše građane koje je ova epidemija najteže pogodila u smislu životne egzistencije, ali jednako tako da nećemo stati sa ulaganjem u svoj grad. Kada je riječ o COVID-19 i zaraženima koronavirusom, u gradu Vukovaru situacija je za sada među boljima kada govorimo o gradovima u Republici Hrvatskoj. U petak je stožer civilne zaštite grada Vukovara održao konferenciju za novinare. Tada je u gradu na Dunavu još bila samo jedna osoba zaražena koronavirusom. Najnovije informacije one današnje kažu kako ih je sada dvije. Stožer civilne zaštite grada Vukovara djeluje svakodnevno održavajući video sjednice na kojima se prate sva zbivanja i donose konkretne operativne odluke o postupanju građanstva tijekom epidemije koronavirusa na ovom području. Otkako je krenula epidemija koronavirusa na području Republike Hrvatske, Stožer civilne zaštite grada Vukovara gotovo svakodnevno održava svoje sastanke. U zadnjih nekoliko dana radi se o elektronskim sjednicama sukladno preporuci Nacionalnog stožera. Do sada imamo jedan slučaj, znači pozitivan na koronavirus. Radi se o našem mlađem sugrađaninu od prošle nedjelje koji je došao iz inozemstva. Bio je pod mjerama samoizolacije i striktno se držao tih mjera, tako da nije došlo do daljnjeg širenja, znači, virusa. Ovim putem, evo, s obzirom da se radi o blagim simptomima, želim mu brzo ozdravljenje. Što se tiče propisanih mjera i provođenja samoizolacije, situacija na vukovarskom području trenutno je ovakva. Trenutno imamo na području grada Vukovara 194 osobe koje su pod mjerama samoizolacije, od toga je 180 hrvatskih državljana. Velika većina njih se drži ovih mjera. U zadnja 24 sata smo imali tri prijave kršenja ovih mjera. Jedna se pokazala istinitom, radi se o stranom državljaninu koji će već danas biti prebačen u matičnu državu. Tako da još jedan put evo, možemo reći da smo zadovoljni sa stanjem na području grada Vukovara. Vezano za ove domove za starije, da se to bila, da se to gleda, da se tim ljudima ne znam osigurale nekakve maske za ruke. Što se tiče, znači, samih sredstava za dezinfekciju, za zaštitu, dio sredstava smo dobili od županijskog stožera, koji je također to dobio isto od nacionalnog stožera. Dio sredstava je naručio i grad Vukovar, što je podijelio, znači, onim institucijama kojima je to prijeko potrebno. Naravno, u kontaktima smo i sa ravnateljima domova zdravlja, međutim, moram napomenuti da su domovi zdravlja pod županijom i više oni komuniciraju s njima nego sam grad Vukovar. U Općoj županijskoj bolnici i bolnici hrvatskih veterana Vukovar unutar odjela interne medicine uspostavljen je odsjek za koronavirus. Što se tiče samog djelovanja Vukovarske županijske opće bolnice i bolnice hrvatskih veterana, ona je spremna za eventualno širenje, ne daj Bože, širenje koronavirusa. Naime, unutar odjela interne medicine uspostavljen je jedan odsjek za koronavirus gdje je spremljeno 15 postelja s mogućnošću proširenja na 30 kreveta. Imamo 4 respiratora u Vukovarskoj bolnici. Ako se dođe do težih slučajeva, oni isti budu prebačeni u KBC Osijek. Također smo na području grada Vukovara uspostavili još jednu dežurnu ambulantu upravo za potencijalne bolesnike COVID-19. Ona se nalazi tik uz zgradu Doma zdravlja u Borovu naselju, gdje je 24 sata služba, jedan liječnički tim gdje se sve osobe mogu slobodno javiti ukoliko sumnjaju imaju neke simptome slične COVID-19. Ovim putem želim također evo zahvaliti svim službama, vatrogascima, cjelokupnom stožeru civilne zaštite, MUP-u, 112, volonterima Crvenog križa, znači svima onim
onima koji danonoćno rade u ovoj situaciji, posebice evo Crvenom križu. Naime, 70 volontera Crvenog križa grada Vukovara trenutno je aktivno i obilazi oko 100 korisnika. Radi se o našim starijim i nemoćnim sugrađanima koji su se javili i u njihovo ime obavljaju kupovinu, znači odlaze po higijenske potrepštine, po prehrambene potrepštine i na taj način znači ih čuvaju od mogućnosti izlaganja potencijalnoj bolesti. I ovim putem evo pozivam sve naše starije sugrađane da se slobodno jave na info telefon i SOS telefon Crvenog križa 099 833 4019, te slobodno zatraže pomoć volontera koji će u njihovo ime obaviti trgovinu, otići po lijekove, otići po higijenske i prehrambene proizvode. Moram također napomenuti da komunalni redari grada Vukovara svakodnevno obilaze znači sve trgovine, ugostiteljske objekte koji su zatvoreni, ali isto tako obilaze i sve trgovine koji rade i pregledavaju drže li se istih svih naputaka što se tiče dezinfekcije, razmaka, socijalnog razmaka i distanciranja. Znači, za sada nismo uočili nikakve veće slučajeve kršenja naputka nacionalnog stožera. Kao i u drugim jedinicama lokalne uprave i u gradu Vukovaru, uspostavljen je propisani režim izdavanja propusnica za kretanje izvan mjesta boravišta, i to u elektronskom i pisanom obliku. Za sada sustav dobro funkcionira. Mislim da će nam ovaj program znatno olakšati rad i smanjiti gužve, ali građani koji nisu u sustavu e-građana mogu i dalje podnositi zahtjeve putem maila, odnosno građani koji nemaju pristup interneta mogu i dalje podnositi svoje zahtjeve putem odnosno pisanim putem, odnosno dostaviti na našu pisarnicu i zahtjev će im biti izdan na isti način, znači moći će iste podići u pisarnici grada Vukovara. Isto tako građanima je dostupan i broj telefona na koji mogu postavljati upite vezano za propusnice, ali i druga pitanja koje ih muče. U dosadašnjem periodu navedena služba koja djeluje svakodnevno od 0 do 24 sata prosječno zaprima oko 200 telefonskih poziva građana koji se obraćaju s raznim praktičnim pitanjima oko postupanja u ovo vrijeme epidemije koronavirusa. Moram izraziti zadovoljstvo sa ponašanjem građana grada Vukovara koji su stvarno savjesno prihvatili sve ove mjere i u velikom dijelu se drže ovih mjera. I ovim putem evo napomenuti, jako puno pitanja bilo. Znači, lov i rekreativni ribolov su odlukom nacionalnog stožera zabranjeni. Znači, dozvoljen je jedno ribolov ribarima koje te iste ribe znači prodaju čisto u znači prehrambene svrhe. Znači, ribolov kao rekreativni je nažalost još uvijek zabranjen, jer postoji mogućnost da na jednom području imamo jako puno ribiča, s obzirom da je sad ljepše vrijeme, jer je tu bilo jako puno upita, trebamo se držati ovih odluka nacionalnog stožera. Bilo bi to sve za danas, naravno vidimo se ponovno za tjedan dana, do tada ostanite uz naš program. Doviđenja!